Ova kuharica uopće nije loša. Ovaj frajer uživo izgleda puno mlađe. Kupujem u Lidlu. Tu sam otkrio spoj kvalitete, svježine, domaćih proizvoda i super cijene. Inspiracija je samo potekla, zato sam za vas složio 52 recepta. Okupite obitelji, prijatelje, pripremite im jela iz obiteljskih recepata i uživajte u dobroj hrani i dobrom društvu. Koji put imamo dan pretrpan obavezama. Imam rješenje i za takve slučajeve. Ne morate uložiti previše vremena da biste dobili puno finih okusa. Za pripremu finih jela ne morate potrošiti puno novca. Kuhajte fino, a u Lidlu pronađite kvalitetne namirnice po povoljnim cijenama. Odrastao sam uz ribu i ribare i često s ocem odlazio u pešku. Riba, tako jednostavna namirnica, s morem kombinacija. Uvijek će vas oduševiti svojim finim i svježim okusom. Ovo pokazuje koliko je naš zavičaj bogat raznolikostima, no za stolom se svi jako dobro razumijemo. Odaberite okuse zavičaja jer u Lidlu uvijek možete pronaći nešto za jednostavan, fin i domaći obrok. Nema dopuštenog druženja s ekipom ili obitelji. Evo kako svoj grill možete napraviti još ukusnijim da chill poslije toga bude još slađi. Nije važno što nemate zvjezdice od poznatih gastronomskih kritičara. I vi možete oduševiti svoje goste za rođendane, proslave i godišnjice. Sve što slavite ispast će savršeno. I najvažniji savjet, dok kuhate za svečane prigode, ne morate biti svečano odjeveni. Tko zna kako će sada biti sa putovanjima, ali uvijek možete na jedno kratko putovanje do Lidla. Uz internacionalne recepte možete imati cijeli svijet na dlanu. Ili u tanjuru, ili u loncu. Siga biše!